kakav šok na tržištu bitcoin je upravo pao sve se zacrvenilo zavladala je lagana panika pogledajte vi ovo crvenilo sad koje se dogodilo danas jednostavno ovo je po danima nakon ovog lijepog zaleta kako je sve lijepo izgledalo kako je sve to bilo super i onda ovo ovdje i što ćemo sada ljudi što ćemo sada što da radimo? Ovo je super, ovo je dobro i neka se dogodilo u ovom videu ću vam reći zašto mi je drago da ovako izgleda, ali nije puno palo, 5%. 5% je palo o, ovo što se, se crveni po danima, međutim reći ću vam kako ja gledam na to, ali moram odmah reći na na početku, na početku ovog videa respekt i poštovanje za sve prave tradere, respekt i poštovanje za sve kojima je ovo ne način života, nego život. Velika razlika kad ti je to život, kad si u tome 24 sata dnevno, kad živiš taj film, jednostavno kad znaš sve u toj priči. Ne tradam, nisam trader, neću tradati, to me ne zanima. Međutim, jako puno ljudi je u svoju glavu sadilo mis, misao da su oni traderi i onda ih pometu ovakve situacije da se ne oporave za cijelog života i onda izađu iz kripta i onda kaže da je kripto jedna velika prevara imali smo situaciju posljednjih koliko je to bilo mjesec dana ni nešto pumpala se tako priča pogotovo ovdje u ovom ovdje periodu da Binance propada, da Binance nije likvidan, da Binance nema novca, da, da jednostavno da je Binance pred raspadom. Ovaj ovdje dio, dok je sve bilo nekako stagniralo, najviše se pumpala priča da je Binance u velikim, velikim problemima. Binance je na dnu. To je narativ koji nam se gura. I svi su očekivali, stvorila se priča, ne ono ako padne Binance, nego kad padne Binance. Samo je pitanje vremena, ali što se dogodilo? Pumpali su priču, šortali su. Kladili su se da će Bitcoin ići dolje jer su sijali nervozu, paniku, stres, fad. Znači, kao ono kako se zove ono, ona, ona za zalivati vrta, znate, pa kad, pa kad ima ono tisuću onih rupica, pa kad vi zaljevate ruže, ono k'o da kiša pada. E, tako je padao po nama fad. Fad. Strah, nervoza, panika, pašće još, pašće još. Svi su pričali će na 12-13 tisuća, realno za očekivati. I što se dogodilo? Ekipa je šortala. I što se onda dogodilo? Onda se dogodilo ovo. Onda se dogodila ova eksplozija, onda je ekipa izgubila u skoro 2-3 dana preko 700 milijuna dolara. Na šortanju. 700 milijuna dolara pomelo ih je kao male bebe u ovom skoku. Što se onda dogodilo? Novi narativ. Nekoliko dana Bitcoin ide gore, dolaze dobre vijesti, pozitiva, euforija, kreće to, ide na 50 tisuća, pumpanje priče ekipa sad koja je šortala, koja je već izgubila stotine miliona, oni kažu idemo mi longat, idemo mi u obrnutom pravcu, idemo mi u drugom pravcu, što se danas dogodilo? Bam, kleknulo dole i znate što će, što će sad ovo rezultirati? Ova sad crvenilo koje se dogodilo, ovo crvenilo će rezultirati, rezultirati, time da opet izgube stotine miliona dolara jer su opet bili u krivu. I što se sad događa u oba scenarija? Pazite ovo, u oba scenarija imamo situaciju, znači, uh, Binance je profitirao uh, kad je cijena išla gore, Binance je profitirao kad cijena ide dolje. A svi ti koji su pumpali priču da Binance propada, da Binance nema novca, da, da Binance nije likvidan, da Binance ovo, Binance ono, oni su svi izgubili novac, a Binance je zaradio novac i sada s tim novcem zapošljava nove ljude, širi se u razno razne zemlje pokreće sa Mastercardom u zemlji od 220 milijuna stanovnika, cashback, kartična plaćanja i tako dalje. I zato kad, kad, ste u Bitcoinu na long term, kad kupite Bitcoin, nalijete se svoju kavicu, izvalite se na kauč i nije vas ništa briga, vas ne zanima ovaj proces po putu koji je poginuo. Koji mi je kriv što tradaju? Prije par dana rekao sam taj podatak. 85 tisuća ljudi u jedan dan je pometeno na tradanju. Ali ovo vam moram pokazati. Idemo se prebaciti na ovo. Ok, crveni se na 227 to je ovaj trenutno, gore sa tu je bio. Do, bli, bli, bili smo blizu 24.000 jučer, međutim, svatko od nas bi potpisao ovdje sa 16.000 da ga vidimo za par tjedana na 22 jel tako? Međutim, nećemo ni to. Ja ću sad ovdje staviti na jedan mjesec, stavit ćemo na jedan mjesec prikaz i želim vam nešto pokazati. Kad gledate ono tragično, kad gledate tragično na sve ovo pogledajte po mjesecima. Pogledajte po mjesecima kako Bitcoin lijepo izgleda, je li tako? Po mjesecima. Lagano. Kupiš, holdaš, dolar kost evriš tehnika i ne brinute dnevne, dnevne stvari, dnevna problematika. Jel' skočio gore za par sto dolara, jel' pao za par sto dolara i tako dalje. Pogledajte ovo ovdje. Ovo su sve mjesečni ovi zeleni. Vidite ih? 1, 2, 3, 4, 5, 6. U šest mjeseci. U šest mjeseci sa 10 tisuća lagano na 62 tisuće. Da li bi vi potpisali da danas bude 5% cijena dole ili sutra 10%, da imamo taj jedan dnevni, jedan dnevni crveni, jedan tjedni crveni, nebitno, ali ako će mjesečni izgledati ovako. Ja mislim da bi vi to potpisali i normalna stvar je u kripto svijetu da mora postojati korekcija. Ne može ići ovako, ne može ovako čart izgledati. Mora postojati trenutak kad se eliminiraju traderi, mora postati trenutak kad neko uzme profit pa proda velike iznose, mora postati trenutak kad krene neka euforija pa masa krene trpati novac pa cijena ide gore i tako dalje. Imali smo jednu situaciju, sad ću možda biti u krivu vremenski, ali me vuče, vuče me sad misao, Imali smo situaciju o, prije par mjeseci o, kad je bila ona velika preskonferencija, kad su pričali o kamatnim stopama i, i, tako dalje. Imali smo dan ranije, bam, veliki pad, veliki pad sličan ovome i onda je preskonferencija prošla dobro i pozitivno u američkom gospodarstvu. Sve brojke su bile, ajmo reći, ok, malo optimizma na tržištu i onda nakon te presice, sve je otišlo opet gore i vratilo se da je taj dan bilo jače nego prije dan dva što je bilo kad je palo. I sad imamo situaciju, ovu srijedu imamo baš jednu presicu. Baš jednu presicu imamo ovu srijedu i vidjet ćemo što će biti sa podizanjem kamatnih stopa. A svi pokazatelji govore, svi analitičari, svi stručnjaci, svi koji prate ekonomiju u Americi, svi govore da ova presica će završiti pozitivno. Od posljednjih sedam presica, pet je bilo negativno za kripto, znači nakon pet presica od sedam Bitcoin je padao, dva puta je rastao i kažu da je ova, da je osuđeno da bude pozitivne vijesti za američko gospodarstvo u vezi podizanja kamatnih stopa, da neće biti toliko velike zbog svih drugih ekonomskih pokazatelja koji su bili dobri unatrag nekoliko koliko tjedana. I mene sad ovo uopće ne brine i ne brine me uopće dugoročno jer vjerujem u Bitcoin, ja sam veliki Bitcoin believer i vjerujem da ćemo ga vrlo brzo dočekati iznad 100 tisuća. Nije financijski savjet, nije kripto savjet kao i ništa na ovom kanalu, to morate znati. Međutim, vjerujem u to, to je moje vjerovanje. I onda kad gledam ovo, kad vidim sad situaciju, ne brine me. Veselim se jer znam da su mjenjačnice zaradile novac i neka su zaradile na fiju, na trejdanju, long short kako god kad god se eliminiraju oni profitiraju i to je super jer jednostavno neće kripto zajednica narasti zato jer ste vi rekli svom prijatelju ili sam ja rekao svom prijatelju biti će potreban mainstream za mainstream će biti potrebni jaki igrači veliki igrači igrači koji su sposobni dovesti stotine miliona ljudi u kripto desetke miliona ljudi u kripto Binance je jedan od takvih Mastercard je jedan od takvih da li bi Binance i Mastercard išli u ovu kooperaciju da je Binance pred raspadom? Naravno da ne bi. I neka Binance zarađuje, i neka te usijane glave koje se ne žele educirati, koje nakon e, dva dana u kriptu, treći dan sebi zabriju u glavi da su oni vrhunski trader i da će oni sad na X100, X200, X300 sa 100 dolara do sutra ostvariti financijsku slobodu, kupiti si Lamborghinija i slikaca u iznermljenoj vili negdje na bazenu i već treći dan prodavati kurs. Ne ide to baš tako. Tako da, neka se ovo dogodilo, nek se događa, što se mene tiče, može u kojem god pravcu ići Bitcoin, spreman sam istrpiti sve te njegove cijene i nek sadine ide na 30 tisuća, neka sa 30 padne na 15. Neka se uzdrma cijelo svjetsko tržište, opet ako treba, briga me. Čekamo halving, ali ne ovaj, nego onaj sljedeći. Tad ćemo možda razmišljati o prodaju.